Poštovanje gospodine Reiner, život na ovom svijetu je prolazan, pa tako i moj mandat, odnosno moj boravak u ovom Saboru također. Mogao bi iskoristiti ovih 10 minuta da pričam protiv osobnog guvernera Vujčića i politike koju on provodio, što švicarskog franka, što RBA zadruga, što općenito kamatne politike koja zapravo ne postoji. A ne postoji zato jer svugdje u svijetu je znači najviša dopuštena kamatna stopa kao i zatezna kamata vezana uz eskontnu stopu središnje banke. Kod nas nije, što znači da eskontna stopa naše središnje banke uopće nije referentna stopa i da mi zapravo središnju banku nemamo. Da li njom upravlja narod, ne Vlada, ne upravlja, znamo kakav statut donese Europska središnja banka, što oni dozvole, što ne dozvole, oni sve odlučuju, znači narod ne odlučuje ništa, niti posredno, niti putem svojih predstavnika, ni neposredno. I stoga ću se osvrnuti na jednu temu koja je usko vezana uz sam rad HNB-a. Kaže na internetu, ako googlate pojam novi svjetski poredak, piše sljedeće: novi svjetski poredak, NVO, je teorija zavjere koja tvrdi da mala skupina međunarodnih elita kontrolira i manipulira vlade, industrije i medijske organizacije širom svijeta s ciljem povećanja moći, utjecaja i bogatstva, a primarni alat kojim se koristi je središnji bankarski sustav. To znači u primjeru naše zemlje HNB. To je teorija koja je postala popularna nakon 1990. Kaže teorija da je skupina urotnika financirala i u nekim slučajevima uzrokovala većinu ratova u posljednjih 200 godina, da izaziva svjetske krize itd. Gospodine Vujčić, vidite, dio ljudi ulazi u povijest kao prolazne ličnosti kojih se više nitko neće sjećati za tjedan dana, kao što je bio i donedavni premijer Orešković koji je nestao u ropotarnici povijesti. Vi imate priliku nestati kao i on završetkom svojeg mandata, a možete ući u povijesti kao osoba koja će razotkriti urotu. Vi znate sve, družili ste se s tim ljudima, imate znanja koja mi ostali smrtnici u ovom Visokom domu nemamo. Imate informacije iznutra. Međutim, nažalost gospodine Vujčić, vi ste samo potrošna roba. Onog trena kada se stvore problemi, svi će ovdje tu koji sjede oko mene, a i oni koji ne sjede, uprijeti prstom u vas i reći će on je za sve kriv. A znamo ja i vi da vi niste za sve krivi i da ste vi zapravo samo radili ono što vam je bilo zapovjeđeno. I zapravo prebacivanjem krivnje na vas se pokušava maknuti krivnja sa ovog Sabora i općenito sa te propale monetarne politike koje mi vodimo već 22 godine. Budući da sam zagovornik onoga što se naziva teorijom zavjere, a po meni to nije teorija jer vi znate da se kriza kreditna mogla predvidjeti, ekonomska koja je posljedična također, moglo se predvidjeti da će rasti švicarski franak. Znači svi događaji koje mi gledamo oko nas mogli su se predvidjeti. Da li se mogao predvidjeti slom proizvodne ekonomije fiksiranjem tečaja? Jest. Da li se moglo predvidjeti da ćemo imati galopirajući vanjski dug i unutrašnju kunsku besparicu? Sve se moglo predvidjeti gospodine Vujčić, međutim i naravno samim time se moglo predvidjeti val ovrha, blokada računa itd. Međutim, mi vidimo da se o tom centralnom pitanju ne raspravlja. Znači ovdje nema rasprave o tome da li je netko namjerno nas doveo u ovu poziciju, da li smo se mi slučajno našli možda u ovoj jezivoj ekonomskoj situaciji ili je možda grupa urotnika isplanirala cijelu ovu krizu kako bi razvlastila od imovine i državu i nas. Gospodine Vujčić, vama je trenutno dobro i nama ovdje 151 koji ovdje sjedimo, međutim u konačnici ćemo žrtve te urote biti i mi sami. Zašto? Zato jer svi ljudi koji ne sudjeluju u zavjeri su a priori automatski se nalaze na listi za odstrel,
odnosno njih se može žrtvovati u bilo kojem trenutku, a oni koji sudjeluju u zavjeri, koji su recimo članovi tajnih društava, nekih masonskih loža itd., oni misle da su zaštićeni. Međutim, do kad su zaštićeni? Do trenutka kada se kaže, ima izraz na engleskom they know too much i they are not needed anymore. Znači kada previše znate, a niste više potrebni, tada će vaša glava letiti kao što lete glave i ljudi koje čeka deložacija itd. Znači ti koji vas trenutno drže i štite neće vas zaštititi. Moja želja razotkriti trenutno suštinu zavjere, odnosno centralno pitanje središnje banke. Vi, gospodine Vujčić, znate da je sav novac kredit, znači da novac nastaje isključivo u vidu kredita. A isto tako znate da novac za otplatu kamate ne postoji. Vi znate da banke stvaraju novac iz zraka putem multiplikacije kredita i depozita, međutim taj novac koji je stvoren multiplikacijom, ti imaginarni depoziti, postoje barem u teoriji, znači na zaslonu računala. Međutim, novac za otplatu kamate ne postoji niti na zaslonu računala. Znači njega nema, a od društva se očekuje da ga vrati. Kada znamo tu činjenicu, postavlja se pitanje zašto vi kao guverner ne ukažete hrvatskoj javnosti na taj problem? Zašto ne kažete, dame i gospodo, krediti u ukupnom zbroju nisu otplativi? Dame i gospodo, ne daju nama strani kreditori novac zato jer očekuju da mi te kredite vratimo, jer znaju da je sustav postavljen da je to tehnički nemoguće, već isključivo zato da nas razvlaste od imovine. Zašto, gospodine Vujčić, to ne kažete? Zašto ne skupite hrabrosti i zašto ne pozovete nas saborske zastupnike ovdje da se zajedno pobunimo protiv tog sustava? Umjesto toga u ovom Visokom domu se raspravlja o tome da li vi jedete škampe, idete li na džakuzi itd. A što? Čak i da idete, ništa to ne mijenja. Ništa to ne mijenja, znači svi problemi koje sam sad naveo ostaju i dalje. Žao mi je što kolege zastupnici su pristali na tu glumu. Znači kao što vi se pravite da ništa ne znate o ključnim stvarima o kojima bi trebali vikati na sav glas, tako se i moje kolege ovdje u Saboru prave da je problem u tome hoće li državna revizija ući ili neće, a ne u tome kakva je naša monetarna politika. Naša država osuđena je na ropstvo, a samim time i naš narod. Slobodu za koju smo se krvlju izborili u ratu, izgubili smo je danas u miru, bez ispaljenog metka, putem kreditnog ropstva. Novac koji je nekad išao u Beograd, sad ide u Bruxelles, Washington, gdje već sve ne, i to u puno, puno većim iznosima, a u konačnici rezultat te politike vidite po prosjecima na ulici, skupljačima boca, redova pred pučkom kuhinjom itd. itd. Znači mi svi vidimo koji su efekti, vidimo bijeg ljudi iz zemlje i sad što se događa? I pripadnici kojeg smo mi naroda? Osim 8 manjinskih predstavnika, manje više smo svi Hrvati. I postavlja se pitanje zašto mi kao Hrvati ne štitimo interese naše države, već pristajemo na tu ulogu žrtve globalne zavjere koja se lokalno preslikava i koju trenutno provodi znači ta elita, a vi ste tobože pripadnik te elite, ali kao što sam rekao i za gospodina Rohatinskog koji mi je rekao, mladiću, ja sam najmanje o svemu odlučivao, tako i vi kojeg se ovdje proziva i vi ste zapravo o monetarnoj politici najmanje odlučivali. Onda se postavlja opet ono pitanje, jeste li vi neovisni u svom radu? Naravno da niste, vi morate raditi što vam kažu, a odgovara im da budete umočeni u nezakonitosti. A znate zašto? Znate zašto, gospodine guverner Vujčić? Zato jer vas onda mogu držati za onu stvar. I onda kažu, ako se otrgneš, ako nećeš raditi ono što ti kažemo, evo imamo DORH, sve je spremno i to su te metode kojima se vlada našom državom. Želim vam svako dobro, gospodine Vujčić, ali vašu politiku, odnosno općenito ovu slugansku politiku koja služi zavjeri globalnoj umjesto da služi vlastitom narodu, ne mogu poduprijeti i zato neću podržati ovo izvješće o radu HNB-a, niti ja, niti moj klub Živog zida. Hvala. Hvala lijepo. Imamo jednu repliku uvaženog